Pozdrav, ja sam inspektor Antonija. Danas na pregledu imamo Audi A6 Avant iz 2022. godine sa 2.0 dizelskim motorom, 150 kW. Vozilo ima pređenih 26 000 km. Vozilo u odličnom stanju. Od izdvojene opreme izdvojio bih matrix svjetla, parking senzore, radar, kamera za parkiranje 360 stupnjeva, aluminijske naplatke. Vozilo smo izmjerili uređajem za mjerenje vlaka. Imamo stražale svjetla, stražnje parking senzore, također stražnja parking kamera. Druga strana vozila u odlično stanje, bez oštećenja. Sada ćemo prijeći na unutrašnjost vozila, koja je u odličnom stanju. Uredno čisto sve. Vozačevo sjedalo podesivo po visini. Sva četiri podizača na struju, grijani i električno podesivi retrovizori. Kožni upravljač. Sada ćemo paliti vozilo. Na instrumentnoj ploči ne svjetla nikakve greškice. Vozilo je u tvorničkom jamstvu do 2027. godine. Imamo automatski klima uređaj sa grijanim sjedalima. Multimedija na dodir. Navigacija. Sada ćemo preći na stražni dio unutrašnjosti. Također, odlično stanje. Kratak je peka, električno otvaranje i zatvaranje. Unutrašnjost jako čuvana, bez tragova potrošenosti. Vozilo dostupno na Neostar platformi. Vozilo možete rezervirati putem Neostara. Također, vozilo je moguće financirati putem leasinga preko Neostara. Pozdrav.